Dobar dan, danas ćemo napraviti tutorial o tome kako koristiti stranicu Stardoll koja se može koristiti prilikom učenja odjevnih predmeta. Znači, prvo upišete Stardoll na Google i zatim odete na stranicu. Nakon što ste otvorili stranicu, napravite account sa svojim username i lozinkom. Nakon što napravite profil, odete na izbornu traku te stisnete Mini Games. Tu vam je izborna traka gdje možete birati bilo uredi svoj dom, mobilne igre, budi dizajner. Mi idemo na dress up igre. Nakon toga birate kategoriju koju želite oblačiti. Znači, bilo da hoćete strane zvijezde, slavne osobe, pjevači, sportaši, modeli. Odaberete avatara kojeg želite obući. Te nakon što vam se otvori vaša stranica, s vaše lijeve strane, znači, je prikazana odjeća i sa desne strane je avatar kojeg hoćete obući. Zatim kliknete na odjeću koju želite staviti, aplicirati. Nakon što obučete odabranog avatara i zadovoljni ste s rezultatom, stisnete na gumb na vašoj tipkovnici Screenshot te otvorite program Paint i stisnete Paste. Spremite kopiranu sliku vašeg avatara kako bi ga imali nakon što ste ga obukli. Ovo sa screenshotom možete i ne morate napraviti.